deci i meta koju udjeljujete neka pripadne roditeljima i rođacima, siročadi i siromasima i putnicima namjernicima, a za dobro koje učinite, Allah sigurno zna. Pitaju te kome će udjeljivati, reci, i meta koju udjeljujete neka pripadne roditeljima i rođacima, siročadi i siromasima i putnicima namjernicima, a za dobro koje učinite, Allah sigurno zna. Ako pitaš šta je islam, evo šta, čisto srce, dobra duša koja zna da je život zdrav i radin krepostan, ko molitva Bogu dragom ugodan, bit na korist okolini. Selam aleik. Aleikum. Kako ste vi, šta ima? Dobro, kako ste vi? Evo, dobro je. Evo, pošto to mi što vi znate, paket je standardni, znači ja to donesem opet. Da vam bude otvorit. Kako se živi? Ma, slabo. Bilo sam neke nam podede i sad ovo dalo mi nita ljude, kje se prvo nema. Kako muž? Onako umre. Leži, jel? Leži. Svaki kraj, gdje je sreća, a gdje žalo, hajde za nas. Ko se potom za života svog vlada, može reći da islam pripada, a Bog znade ko je kakav samo on. Nek udijeli milost vječnu gobu svom, a Bog znade ko je kakav samo on. Nek udijeli milost vječnu robu svom.